Menjavamo što je bio logo. Zašto bi to? Vječna im hvala i slava. Ne želimo sudjelovati niti u takvom selektivnom pristupu povijesti, niti u njezinom polariziranju na najgori mogući način. Podilaženjem onima za koje je zločinačka ustaška tvorevina i danas ona Hrvatska država u kojoj se treba zaklinjati. Nismo sudjelovali ni u proteklih godina i nećemo tako dugo dok Republika Hrvatska jednom za svakda ne zauzme jasno, decidirano i nepromjenljivo stanovište prema nacizmu, fašizmu, ustaštvu i njihovim današnjim poklonicima. Ima li što za reći što već nije rečeno? Treba li se još nešto čuti što nije kazano? Posebno, treba li to reći vama koji ste se ovdje danas okupili? Sigurno ne. I na današnji dan, i na današnju 73. godinu, otkako postoji, otkako je prestao postojati ovaj logor, i otkako su posljednji preživjeli logoraši odlučili da ne čekaju na slobodu, nego da se izbore za nju, trebalo bi biti moguće da se na ovom mjestu ne govori. Nego da se u tišini, bez riječi, poklonimo u ovoj kripti, nakon molitvi, onima koji su ovdje ubijeni na najzvjerskiji način. Ali ima nešto gore od toga najzvjerski. Ima gore zato što zvijeri kad se ubijaju nemaju ideju kojom su bili vođeni oni koji su stvarali ovaj logor i druge logore, a to je ideja države u kojoj za druge, drugačije, nema, ne može i ne smije biti mjesta osim pod zemljom, osim u vodi i osim u dimu koji odlazi u zrak.